Poštovani gledatelji, 18 sati, pratite središnje vijesti za Jedan televizije. Evo što smo izdvojili za vas. Slavi se blagdan Svetog Stjepana. Adventska atrakcija, žive jaslice na Opatovini. Životinje u zoološkom vrtu dobile darove. Dan nakon Božića slavi se blagdan Svetog Stjepana, prvog kršćanskog mučenika. O životu Svetog Stjepana nema previše podataka, no poznato je da je bio jedan od prvih 7 đakona. O ovom blagdanu razgovarali smo s paterom Tvrtkom Barunom. Imamo baš oko Božića tu, dakako, tu je idila, malo dijete, obitelj, ali realnost je da imamo i Svetu obitelj koja nije prihvaćena, Isus Bog se rađa u jaslicama jer nije bilo za njega mjesta. Sveti Stjepan je tu prvo mučenik, dakle mučeništvo, smrt za tog malog Krista, to je ta suprotnost. Imamo kasnije još i nevinu dječicu, dakle evo, to su nekakve i religijski, liturgijski elementi koji nas podsjećaju za vjeru u tog Krista koji je postao čovjekom, što je vjerska istina iznad, ono, jako velika, naspram drugih religija, dakle sam Bog postaje čovjekom. Za tu vjeru i za to nasljedovanje Krista treba se dati, predati svoj život, pa evo kod Svetog Stjepana i u tom mučeništvu. Možete li reći ovo malo nas upoznat sa Svetim Stjepanom? Sveti Stjepan, dakle, prvi mučenik, on je iz onih sedmorice đakona koji su bili izabrani u prvoj crkvi, gdje je rečeno apostoli su tu da bi se posvetili navještanju, radosne vijest, krštenju u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, a onda prvi apostoli su izabrali sedmoricu muževa koji bi se posvetili brizi za zajednicu, brizi za ranjive skupine u potrebi, za siromahe, za žene koje su izgubile muževe. Dakle, konkretno služenje u zajednici, bio je jedan od njih i Sveti Stjepan, zbog svoje odluke nasljedovanja Krista, onda je i podnio tu žrtvu svog života mučeništva. Od kad njega crkva štuje kao sveca i želi li upravo stavljen, zapravo obilježavanje njegova mučeništva odmah dan nakon radosti, zapravo Kristova rođenja, poslati tu poruku? Dakle, Sveti Stjepan se od prvih stoljeća baš odmah slavi, dakle u zajednici je on protekao i zajednice, bio je onaj koji služi zajednice, zajednica ga jako dobro poznavala, tako da se dakle, slavljenje Svetog Stjepana proteže iz prvih baš trenutaka, odmah nakon tog mučeništva. I da, tu je poruka crkve, evo nekoga koji je svojim životom, pa i smrću, živio taj ideal slavljenja gospodina, pa i tog Božića, malog Boga, ali do kraja. To radikalno predanje na koje smo svi pozvani kao kršćani. Jedan od zasigurno najatraktivnijih te najposebnijih ovogodišnjih adventskih programa u Zagrebu su žive božićne jaslice koje se održavaju na Opatovini, a koje pripremaju, odnosno u kojima glume nekadašnji ovisnici. Cijeli program podupire Turistička zajednica grada Zagreba, a ako niste stigli, ovu predstavu možete vidjeti sve do Sveta tri kralja. Spektakularne žive božićne jaslice i ove godine se održavaju u sklopu adventa u Zagrebu u parku Opatovina. Zaista impresivna velika pozornica na Opatovini, jaslice, štalica, građani Betlehema, domaće životinje, pastiri, odnosno odlično kostimirani likovi, odvešće vas u vrijeme Isusova rođenja te pružiti posebno ozračje. Koju ulogu igraš na ovoj predstavi i koliko teško se zapravo pripremiti za nju? Pa, kao prvo igram vojnika, što je iskreno, ono, nije toliko teška uloga, koliko mi je teže kad završi uloga da se moram odmah ići preslačiti da budem pastir. I onda po volji, ako želim na kraju, opet se idem presuću vojnika. Daj mi reci, dosta ljudi vele da je ovo na visokoj razini, da nisu očekivali da to bude ovako dosta atraktivno. Kako to komentiraš? Pa je, mogu vam iskreno posvjedočiti da je jako atraktivno i šta da
vam kažem, baš je jedan preljepi moment. Glumim lik Marije i mogu vam reći da je dosta velika pobjeda za mene radi to, pogotovo što se tiče nekih izlječenja, ozdravljenja, eto, možda što sam doživjela u prošlosti. Jer svi oni se trenutno liječe u zajednici Čenakola u Vrbovcu, pa su spomenuti strahovi i možda trema sasvim normalna i opravdana stvar. Riječ je naime o bivšim ovisnicima kojima je i ova predstava neki vid terapije. Ja sam imao poteškoće sa sve kako rane iz djetinjstva i to me je doteralo do te mere da nisam se znao podnositi i bio sam, imam dvoje djece kući i bio sam opasan za njih. Kako ste se uopće našli u Čenakolu, koja je vaša život? Pa eto, ja sam se izgubila kad u mladosti u tim tineđerskim godinama u svijetu droge i to me sve povelo baš do zadnje stanice drogiranja, tako da izgubila sam se u tome, tražila sam pomoć na razno razne načine, ali nisam uspjela, tako da zajednica Čenakolo je bila jedan, ajmo reći, zadnja stanica, ali i optimalan izbor za moj život. Upoznao sam tog Dona Ivana Jurića, ako gleda, pozdravljam puno. Jedan jako dobar čovjek, svećenik koji je prijatelj zajednice, to jest vodi zajednicu Aljmaša. Tako da, eto, pogledao sam, išao sam na hodočašće u Aljmaš, vidio sam kuću gdje sam se oduševio, ali gdje sam opet nastavljao uzlu. Pa eto, na kraju onda sam... Zapravo što je uspone i padove. Da, i onda sam otišao do njega u crkvu zatraži pomoć, gdje me upoznao s momcima. Gdje to sam na kraju odlučio ući, gdje sam bio jako sretan da sam ušao, gdje je moj put pomalo težak je bio zbog toga što sam psihički invalid, ali nosim se s time svakodnevno i di mi je jako dobro u zajednici gdje se baš nalazim. Jaslicama, likovima, njihovim trudom i energijom oduševljeni su brojni turisti i Zagrepčani. Predstava je predivna, zajednica Čenakolo je to lijepo predstavila, ovaj dolazak Božića, sve je bilo lijepo. Ste impresionirani, dosta ljudi onako misle da su to neke obične jaslice, ali ovako dosta impozantno to izgleda. Pa da, ovo kad oni prirede žive jasle, to je ovaj drugačiji prikaz svega, dečki ove cure glume, stvarne likove i onda to donese tu pravu draž ova jaslica. Dojmovi su ti da je stvarno jako lijepo organizirano, poruka je poslana vrlo jasna, veselje, zapravo šta je Božić, zapravo šta očekujemo i šta čekamo. I ono što me također dojmilo jako je to da su jako ljudi vedri, pristupačni i stvarno je baš najljepi doživljaj za mene i moju obitelj koja su male djece i sa suprugom. Prije potresa 2020. ove jaslice su se održavale ispred Zagrebačke katedrale, a uz podršku turističke zajednice grada Zagreba održavaju se u sklopu adventa u Zagrebu, vjerovali ne, više od 20 ljeća. Ovdje smo 22 godine za redom. Dugi niz ono godina. I ne sam... 22 godine u Zagrebu. 22 godine u Zagrebu. 22 godine u Zagrebu, s time da smo i di su naše druge kuće u Dalmaciji, u Slavoniji, isto tako smo priređivali ove žive jaslice. Koliko vam znači podrška turističke zajednice i vidim da je publika dosta oduševljena, kako to komentira? Navikli smo na to. Mislim da mi bez skromnosti nekakve lažne, ali navikli smo na to i mislimo da je i turistička zajednica na kraju krajeva prepoznala u nama u toj našoj jednostavnosti, spontanosti, ipak jedan dragocjeni biser. Ovu zaista hvale vrijednu adventsku turističku atrakciju koja se održava u sklopu adventa u Zagrebu možete vidjeti još 29. i 30. prosinca. Te idući mjesec 1. i 6. siječnja sve predstave se održavaju u 16, 17 i 19 sati. Na 10 lokacija u Zagrebu i jednoj u Velikoj Gorici sutra od 8 do 16 sati čut će se sirene i to u sklopu pregleda i funkcionalnog ispitivanja novih kapaciteta za uzbunjivanje, najavili su iz Ravnateljstva civilne zaštite. Riječ je o testiranju nove opreme za koju je potrebno provesti ispitivanje kako bi se utvrdilo zadovoljavali sve tehničke zahtjeve.
Testiranje podrazumijeva puštanje znakova za uzbunjivanje, pri čemu će se puštati više različitih zvučnih znakova. Prestanak opasnosti, nadolazeća opasnost i neposredna opasnost. Sirene se neće čuti na području cijelog Zagreba i Velike Gorice, kao što je to slučaj s redovitim ispitivanjem, koje se provodi svake prve subote u mjesecu u podne, već samo na lokacijama na kojima je instalirana nova oprema. Pred nama je super izborna 2024. godina. Očekuju nas europski, parlamentarni i predsjednički izbori. Provjerili smo namjeravaju li naši sugrađani izaći na birališta. Evo njihovih odgovora. Pred nama je super izborna godina. Što mislite, planirate li izaći na izbore i kako ste zadovoljni stanjem u državi? Dobro pitanje. Pitanje ne može biti bolje postavljeno, ali s obzirom na sve ovo što se događa, ja sam svaki put izlazio na izbore. Međutim, ovoga puta sumnjam i idućeg puta, ja nemam pojma za koga ću glasati. I još nešto vrlo važno. Kad govorimo o saborskim zastupnicima koji se nalaze u Saboru, vidimo 29 dana u 30 ili 31 dan nema nigdje nikoga. Pa postavlja se ne samo ja, nego masa tih ljudi sebi ne postavlja jedno pitanje. Da li mi uopće znamo šta u tim zastupnicima? Ko su oni? Šta su oni završili? Šta oni imaju? Da bi mogli njihov identitet da nam bar daju. Međutim, problem u tome što mi ne znamo ni njihov broj cipela. Planirate li izaći na izbore i kako komentirate današnje stanje u državi? Pa planiram izaći na izbore, glasat ću za onog koga mislim da trebam i veselim se tome. Kako ste sada zadovoljni stanjem u državi? Pa dobro je, zadovoljni smo, živimo tako kako možemo, moramo i tako. Planiramo, ja planiram, gospođu, umjereno zadovoljan. Očekujete još nešto da kažem? Što znači umjereno zadovoljan? A to znači da ima stvari koje vidim da su dobre, vidim oni kojih ima loše, međutim mislim da je generalni trend dobar. Sad, naravno da ovisi o vašoj poziciji u društvu, u toj socioekonomskoj, toj zbrci, svatko će imati svoj pogled, ali mislim da, obzirom da se nalazimo u tim evropskim okvirima, očekujem samo bolje. Te naše političke elite će se međusobno uvijek svađati, ali mislim da trend je dobar. Ja nisam odavde, ali moram samo tu glasati, a ne mogu tam gdje jesam. Nisam tam prijavljena. Dobro, a recite mi kako ste zadovoljni stanjem u državi? Pa tak, nisam baš nešto zadovoljna, ali dobro je kak je. Gore ne može li bolje ne može? Nemre gorje, mislim. Planirate li izaći na izbore? Ne. Zašto? Pa nisam nikad niti izlazio. To me uopće ne zanima. A kako ste zadovoljni stanjem? Izbore. Koji izbori? Parlamentarni. Parlamentarni, nemam pojma. Kako ste zadovoljni stanjem u državi? Super, genijalno. Zadovoljni? Dobro, genijalno. Mi sad ćemo lagati, ne? Pa naravno. Građanska dužnost. A recite mi kako ste zadovoljni trenutnim stanjem u državi? Jako dobro. Ozbiljno? Da. Šta imam pričati, sve se zna. Dolaze nam parlamentarni izbori, hoćete li glasati na njih? Naravno. A recite mi kako ste zadovoljni stanjem u državi? Katastrofalno. Što vam ne... Evo, podsjećamo sve, zovemo sve građane da izađu na izbore jer jedino na taj način mogu nešto promijeniti. U Zološkom vrtu održana je tradicionalna podjela darova životinjama. Posjetitelji su i sami mogli sudjelovati u izradi darova i čestitki, a zatim zajedno s edukatorima darove i podijeliti. Podjelom darova obogaćuje se životni prostor životinja, a posjetitelji imaju priliku na zanimljiv način naučiti nešto novo o životinjskom svijetu i njegovu očuvanju. Božićno raspoloženje vlada i u Zološkom vrtu. Tradicionalno su podijeljene igračke i poslastice životinjama, a ovog Štefanja u izradi darova i čestitki mogli su sudjelovati i posjetitelji, zatim ih i podijeliti u obilasku s edukatorima vrta. Posjetiteljima se tako pružila prilika da nauče nešto novo o životinjskom svijetu.
Mi volimo darivati naše životinje, ali ih prvenstveno jako volimo i obožavamo. A ovo je osim edukacije naših mladih posjetitelja iznimno bitno i za obogaćivanje životnog prostora naših životinja. Predivno je vidjeti ovoliko posjetitelja i nastavit ćemo i voljeti i darivati naše životinje svake godine. Darove su prvo dobili razigrani medvjedi Albert i Kvetina, a odmah nakon njih razveselili su deve i bizone, crvene vjeverice i pande. Svoje brkove omastili su i kraljevi životinja i lemuri. U tim darovima za životinje se uvijek nalaze njihove omiljene poslastice. Radi se o hrani. Evo, medvjede smo počastili sa malo šljiva i krušaka, a krećemo naravno i obilazak za druge životinje. Se naravno ovisi o tome o kojoj se vrsti radi, što je zapravo dio njezinog svakodnevnog jelovnika. Afričke lavove, prstenastorepe lemure, valabije, merkate, mungose, smeđe kapucine i rakune. Akcija je dio manifestacije Advent u divljem srcu grada, na kojem se nudi mrak ture s vilenjacima, edukacije, zabavne igre i kreativne radionice, a traje sve do 8. siječnja. Radimo i do 8 na večer, jer je Štefanje i dio našeg adventskog programa gdje imamo sveukupno na 12 mjesta edukativne radionice, tako da možete uzeti svoje klince, dati ih nama na skrb preko sat vremena, a vi uživati u svemu onome što možete uživati i u centru grada na adventu. Jedni zabavni programi, ali prvenstveno usmjereni da kroz zabavu educiramo naše najmlađe posjetitelje. Lijep blagdanski dan mnogi su iskoristili za boravak u prirodi. Maksimir je tako bio prepun šetača, biciklista i trkača, ali i četveronožnih ljubimaca. Naša muška rukometna reprezentacija nastavlja s pripremama za europsko prvenstvo u siječnju. Pred njima je druga faza priprema u Poreču, gdje će u sklopu Croatia Cupa odigrati utakmice protiv Crne Gore i Slovenije. Prije puta u Istru stali su pred kamere. Ja sam već prije govorio od 7. mjeseca do sad, nekako mi se činila vječnost da ćemo to, da dočekamo to pripreme za europsko prvenstvo. Sad je to stvarno brzo prošlo i ostalo nam je još samo 2 tjedna otprilike da se pripremimo dobro. Ja se nadam da ćemo svi ostati zdravi, to je sigurno najvažnije, a onda fokusirani i da dobro pripremljeni dođemo do te prve utakmice. Imate praktički još 2 faze, što ćete raditi u ovoj prvoj, ova 4 dana u Poreču? Pa sad ova 2 tjedna moramo udariti visoki glanc, znači moramo dovesti sve naše akcije do automatizma, moramo popraviti obranu, moramo igrati puno oštrije i to što stalno govorimo, tu tranziciju, moramo ubrzati malo naš rukomet, tu smo malo zaostali za svjetskom elitom, ali vjerujem da ova 2 tjedna to možemo tako ispolirati da to funkcionira na europskom.
U ovom završnom dijelu imat ćete i Croatia Cup, dva vrlo ozbiljna suparnika, idealna rekao bih da provjerite gdje ste u ovom trenutku. Da, pogotovo Slovenci igraju jedan brzi, moderni rukomet sa dosta tehničkih varijanti, jaki su jedan na jedan. To će nam sigurno biti velika i dobra provjera, neće biti lako, a to smo i htjeli. Da se ne desi situacija kao prošle godine priprema za svjetsko prvenstvo, da igramo sa slabim protivnicima, ovo su jaki protivnici i u nekoj normalnoj situaciji moguće čak da se križamo u drugom krugu sa Crnogorcima. Probat ćemo sve varijante na te dve utakmice i mislim da ćemo na kraju dobro završiti taj turnir. Jako ozbiljni protivnici, mislim da, da su to jako dobre pripreme, da možemo vidjeti di smo, da budemo spremni za Španjolsku i da možemo dosta vizualizirati, da vidimo di su nam greške, šta možemo popraviti i da to trebamo dobro iskoristiti dvije utakmice. To su idealne dvije utakmice da se pripremimo za ono što nas čeka na prvenstvu i za probati nekakve stvari, za vidjeti jel to funkcionira i sigurno da će to biti nekakvi pokazatelj kako će to izgledati na prvenstvu. Ono što svi želimo u Njemačkoj je da dvorana bude obojena u kocki. Pa mislim da želimo i mislim da će tako i biti, jer do sad smo go bili, je bilo tako i mi jedno čekamo i sigurno da je to još jedan veliki vjetar u leđa da odigramo šta bolje i da budemo šta bolje na tom turniru. Pogledajmo na kraju i kako nas vrijeme očekuje sutra. Nastavljaju li se iznad prosječne temperature za ovaj dio godine ili nas ipak očekuje zahladnjenje? U Zagrebu će u noći i prije podne biti niskih oblaka i magle, a od sredine dana raste vjerojatnost za sunčana razdoblja. Vjetar slab, navečer će zapuhati umjeren jugozapadnjak poneprije u gorju. Jutarnja temperatura zraka od 2 u okolici do 6 u središtu grada, a najviša dnevna između 8 i 11 Celzijevih stupnjeva. U ostatku Hrvatske ujutro i dio prijepodneva često niski oblaci i magla, a od sredine dana u većini krajeva sunčana razdoblja. Oblačnije će se zadržati na zapadu zemlje, osobito na sjevernom Jadranu. Vjetar slab, poslije podne u Podunavlju do umjeren jugoistočni. Nastavlja se razmjerno toplo vrijeme. Najniža temperatura zraka od 0 do 5, na Jadranu između 7 i 12. Najviša dnevna većinom od 11 do 16 Celzijevih stupnjeva, u gorju i središnjim predjelima malo niža. Biometeorološke prilike na području cijele zemlje bit će razmjerno povoljne. Kronične, plućne i srčane bolesnike upozorava se na maglu u jutarnjim i mjestimice moguće prijepodnevnim satima. Uz više naoblake tijekom dana na sjevernom Jadranu meteoropati mogu biti slabijeg raspoloženja. Ipak stabilni atmosferski uvjeti i sunčana razdoblja u drugom će dijelu dana pozitivno utjecati na raspoloženje i opće zdravstveno stanje. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Hvala na pozornosti. Doviđenja.